Tea Tulić, Strvinari starog svijeta. Peti dio. U samoći sve raste, buja tiho i izgleda kao da će zadaviti samo sebe. Samoća je kao golemi park prirode. Zabrinuta sam za očevo zdravlje. Još uvijek vidim tamno-crvena sazvježdja na njegovim prsima i nalazim prazne boce vina u njegovom ormaru, među košuljama i hlačama. Uvijek ga tiho toči u čašu, da ga nitko ne vidi i ne čuje, i nikad ne pretjeruje. Već sam se pomirila s tim da ne može bez tableta za spavanje, ali vino prešućujem čak i zidovima. Razmišljam kako neću imati koga pitati za svoju prošlost kad on umre. Onu prošlost koje se ne sjećam ili onu koje se jedva sjećam. Kako ću znati da nešto nisam izmislila? Moj otac je kao čuvar parka prirode. Sve zamjećuje i pamćenje ga služi dobro. Tata, jesi li razmislio onome što sam ti rekla? Na što točno misliš? Na to da pređeš na vodu. Da nisam razmišljao i previše, ne bi sad ovaj razgovor uopće vodili. Ali ja ću te vodati po bolnicama, pa to je i moja stvar. Činiš mi zlo. Ma idi u vražju mater. Čula te ova kuća. No, ova kuća nije dobra. Tata, jedina nam je. Kao što je i vražja mater jedina. Vražja mater, usamljenija od nas. Netko je napisao kako su sve velike i dragocjene stvari usamljene, a ja od malena vidim da je moja četkica za zube usamljena, da je usamljena jedna čaša na stolu, moja torba na stolici. Sve oko mene je malo, samo meni važno i usamljeno. Da stvari nisu važne, to ljudi ponavljaju i ponavljaju, iritantno, kao djeca kad se dugotrajno smiju na silu. Naši susjedi su tiha bića, kao račići na dnu mora. Tako se i kreću, sitnim i brzim koracima, mimoilaze se lijevo pa desno. Takve su im i oči, lutajuće i nefokusirane. To su nenametljivi stariji ljudi i rijetko se znaju zauzeti za sebe. Njihova su ulazna vrata čista, a na ulaznim tepisima ne piše welcome. Naši susjedi su nama, za razliku od ribara, pomalo nestvarni. Imaju psiće koji izgledaju kao buketi suhog cvijeća, kao pampas trava. Oni kompenziraju tišinu svojih vlasnika. Oni su vlasnici svojih vlasnika. Možda je to obilježje našeg vremena, da tražimo ljubav životinje. Ljudi koji ostaju živjeti u centru grada često nemaju kamo drugdje poći. Posljednjih godina svoje stubišta sve više dijele s turistima. Uz jahte ovdje pristaju i veliki putnički kruzeri. Nad njima lete kosovi kao noževi u zraku. Pod dulje prisutnom sjenom kruzera morsko bilje ugiba. Pod dulje prisutnom sjenom kruzera grad se savija. Ljudi koji ostaju živjeti u centru grada pružaju tihi otpor. Oni ostaju građani do kraja, sve dok ih turisti ne pojedu s pjenicom, posteljicom i crnim rižotom. Naši susjedi su tiha bića i prijeti im odumiranje. Ovo malo ulica oko pijace i ribarnica njihov je koraljni greben.
nisu opsjednuti životom. Oni samo žive. Ponekad civilo svojih zgrada nadoknađuju finim, svjetlo-plavim košuljama ili pršavim cvjetnim haljinama. Tko zna kakve su njihove sanjarije? Ali sanjarije su ljubavne izjave nekom ili nečem drugom. Zato nas one tuđe uglavnom ne zanimaju. Naši susjedi su kao strvinari. Poput nas, na svoje stolove polažu mrtav kruh. Tako izgleda sav kruh iz obližnjih pekara. Kad sam imala 7 godina, otac me vodio na nekoliko službenih putovanja vlakom. Sjećam se kako smo prali zube nad malim umivaonikom u kušetku peu. Uzbudljiv miris pljesni i metala punio je naš kupe dok smo lijegali na uske krevete, jedno iznad drugog. Tad sam pomišljala kako će, kad svi u ovom vlaku zaspimo, vlak voziti 100 snova kroz mala mjesta i gradove, kroz ravnice, šume i planine. Vozit će padanja s neba, kašnjenja u školu, ispadanje zuba. Netko će sanjati kako se budi u svojoj mračnoj sobi. A netko će u snu promatrati krošnje stabala, dok vlak sječe stvarnu šumu. Slučajno smo ulovili hobotnicu. Tata, ajde, pustimo je nazad u more. Ma da, a bit će fino na salatu. Ma ona je prepametna. O, što ću joj ja? Tata, ima 3 srca. Pa, ja. A ti sad nemaš ni jedno. A jeboga ti! Ja, daj, oprosti. Trebao si nas odvesti iz te kuće. A, dobro, trebao sam, da, trebao sam. Ajde sad baci hobu u more. Pa neću je bacit u more, neću, eto. A ti mrziš ovaj život? Što? Mrziš ovaj život? A bojim se da sam ga već prihvatio. I ja sam trebala otići iz te kuće. A otišla si, jesi, pa si se vratila u nju nikako. Ja ti tu hobotnicu neću jest. Pa šta, podijelit ću s galebovima. Super, samo nam to još fali. Da, e, onda će mi galebovi doći na sprovod. Kad neće pop, hoće strvinari, ha? Ajde, molim te, baci hobotnicu u more. Dobro, dobro, u redu, sine. Kupila sam ocu tortu od sladoleda za rođendan. Kupila sam mu i nove gaće. Misterij oca ne ogleda se u njegovoj fizičkoj odsutnosti, već u prisutnosti. U njegovoj nelagodi dok drži poklon u ruci. Kao da mu na dlanu stoji tek izlegli galeb. On je meni prestao davati darove oko moje 13. godine, kad mu je to postalo nelagodno. Kao što mu je neprirodno i čestitanje rođendana. Dar koji sam za prošli rođendan dobila od njega zovemo Bilo mu je usput. Sad sjedimo za stolom i sa svečanom ozbiljnošću jedemo tortu. Brkovi su mu puni preljeva od višnje. Kaže mi da je upoznao jednu ženu. I kako se zove? Gospođa. Ne može se zvati gospođa. Može, može, može. Kako se gospođa preziva? Konjome. Tata. Gospođa preziva se Moškardini i udana je. Kako ćemo se riješiti njenog muža? Nikako. Moj otac je dijete preuranjenog ljeta. Rođen je pored žilave rijeke, među kormoranima.
rođen je sitan, tamnije kože i kose. Rodila ga je žena visoka 1,50 m i potajno ga krstila u crkvi. On po tijelu ima pjege od sunca. Dobročudne su. Kad sam bila dijete i kad bismo stajali u pličaku mora, položila bih stopala na ta pjegava leđa, pa bi me on skokom iz mora odbacio visoko u zrak. Otpustio je svoje divlje mjesto rođenja kad mu je bilo 17. Malo prije odlaska, po obližnjem gradiću, hodao je u čizmama na koje je stavio potkove, kako bi ga se čulo dok korača ulicama. Kad on kaže nikako, ja to ne preispitujem. Treba pobacati kutije koje smo navukli u stan. Ako je ta žena draga, pobacit ćemo sve. Čudno je praviti mjesta za nekog tko tu ne pripada. Za nekog tko će uvijek morati biti negdje drugdje. Otac kaže da ona ima kratku smeđu kosu i velike smeđe oči. Da je dobrodušna kao labrador. Kaže i da ne žurim s mislima o njoj. On za sad razmišlja samo o tome kako ona lijepo miriše. Kao neki bijeli, čisti cvijet, kaže. Bijeli, čisti cvijet. Kad netko novi ovdje prvi put uđe, mi ćemo u čudu gledati svoje stvari. Kao da ih vidimo prvi put. Osjećat ćemo uzbuđenje i bit će nas sram. Zaljevom puše burin i nebo je čisto. Toplo je proljetno jutro. Sjedim u barci nasuprot ocu, okrenuta prema ugrijanom i budnom gradu. Odavde naš grad izgleda kao kazališna galerija. Kao da su sve njegove oči uprte u nas. Taj pogled je blag i poluzainteresiran. Odavde i ja svoj život promatram s blagošću, s ljubavlju, mislim na naš dom, samo što moja ljubav nikad nije bez trepnje. Uskoro će ljeto i ono čega se najviše plašim je da će postati suviše vruće. Plašim se da će se more toliko pregrijati, da će pocrkati sve u njemu. Otac je danas posebno šutljiv. Gledam kako priprema ješku, pa naslanjam glavu na klupicu i zatvaram oči. Nikad ne sanjam more. Teško mi je i zapisivati more. To je prelazak iz jednog jezika u drugi, iz odraslog u dječiji. Gugutanje dupina, kao da djeca pričaju. More kao da je misao sama. Umjesto mora sanjam žučkasti dragi kamen. Držim ga na dlanu, sav je prošaran bijelim koščicama koralja. U snu prihvaćam taj kamen kao svoju zaštitu od nevolja. Treba ga samo održavati toplim u ruci. Nakon nekog vremena se budim. Tako je tiho i duboko ovdje. Pridignem se, pa skrenem pogled na oca koji čuči i obavlja veliku nuždu u kabini. Okrenut je prema meni. Tata! Gleda kroz mene. Tata, što to radiš? On izgleda kao da iz sebe izbacuje truplo. Znam da stolicu nije imao već danima, rekao mi je to jučer. Potom svlači odjeću sa sebe. Zapne mu noga dok je izvlači iz traperica pa se spotiče i pada. Ja ga pokušavam dignuti. On me udara otvorenim dlanovima. Ogrebe me po ruci.
Ko si ti? Ko si ti? Pusti me, pusti me! Zakoračim unazad. On podiže vlastiti izmet spoda pa me njime pogodi u noge. One se odsijeku. Ti si moj demon. Lice oca odjednom se stanji. Propadne između desni. Svede se na oči i usta, kao da se naglo probudilo iz čvrstog sna. Uplašim se da će me baciti u more. Palim motor, moram nas odvesti na kopno jer oko nas nema nikog. Nikog. Odvratan si. Odvratan si, čuješ? Čitav život si mi za petama, čitav život te hranim. A ti, ti uopće nisi stvaran, razumiješ, nisi stvaran. Ustajem i zaključavam vrata kabine. Zaključavam oca koji više ne zna da je otac. Zaključavam mu i ruke i grimizne otečene noge. Osjećam kao da mi se koža odvaja od tijela. Više ne znam je li ovo stvarno, jesam li ja stvarna. Ali ja sam stvarna. Ne, ja sam te samo izmislio. Pa dobro, zašto onda govnima na mene? Sjedim na klupici, vozim prema kopnu i gledam u svoje prljave traperice. Gledam u svoju tanku ruku, u plave otečene vene. Tijelo mi miriše kao uznojeni pubertetlija, kao vlažna, prljava kosa. Okrećem glavu pa gledam u visoki otok nad kojim kruže strvinari, čiji je raspon krila dužine dvije mene. Gledam u dvije sebe, jednu u barci, drugu na odjelu hitne pomoći. Gledam u jedan počasni oblak. Gledam bilo gdje, samo kako ne bih gledala u njega. Čujem kako u kabini pokušava upaliti cigaretu. U luci veliki putnički brod trubi, zvuči kao da rat izbija iz središta zemlje. Ako sam demon, zašto me prvo uvjerio da sam čovjek? Toliko smo sami da ne znam. Na moru mi smo nježni cvjetovi kapara. Na kopnu okamine. Prodat ću Kaljinku. Stojim pred bolnicom pod prozorom s kojeg me gleda otac. Oči mu se smiješe. Izgleda kao da upravo sanja. Kao da je ono što se dogodilo na moru zapravo bilo njegovo buđenje. Očevo tijelo izbacilo je toksine, ali jetra mu nije dobro. Mora još malo ostati kod njih. On me gleda s prozora kao da se nalazim na rubu prekrasne šume. Iako je ovo mjesto za mnoge rub ponora. Od sada mora uzimati još više tableta. Od sada moramo voditi računa i o tome da svakog dana ima stolicu, jer otpad koji ne izađe van muti njegove misli. Mekan je dan. Mekan i milostiv. Zrak miriše na pileću juhu i otac može potrajati. Kako se smanjuje, tako pomalo prerasta ovaj svijet. Volim te, igra. Ne smiješ više piti, Vito. Mi smo bića krivnje. Možda će netko drugi laganije ploviti Kaljinkom. Možda će se jednom netko probijati među gomilom naših predmeta i namještaja, pa se pitati što je tim ljudima bilo da se tako opkole stvarima. Možda će se sve shvatiti iz ovih zapisa kad nas više neće biti sram.
Vidjet će da smo imali razloga. Vidjet će kako se u životu postaje nevidljiv. Ja kao igra svog oca, on kao mali žilavi bog. Kad se iz bolnice vratim kući, sve me u njoj gleda. U kartonskoj kutiji na podu moje sobe nalazi se ptica. Mali galeb, kojeg treba odhraniti i razgibati mu krila. Našla sam ga na ulici. Ima pjegavo perje i potpuno crne oči. Hranim ga trakicama sirovog pilećeg srca. On kao malo i natljivo dijete čvrsto drži kljun zatvorenim. Gleda me netremice, pojažljivo i nevino. Kao da nije ptica koja će uskoro proždirati sve čega se domogne. Koja će posjedovati ovaj grad. Jesi li ti uopće galeb? Pitam ga. Uspijemo ugurati dvije trakice u usta. Već ga vidim kao odraslog, kako guta nešto u čemu još kuca srce, pa mi se želudac okrene. Prebrodim to i pomazim u bijelo čelo. Izgleda kao gradska gruda snijega. Poslije, dlan punim mlakom vodom, u kojoj on brčka svoje nožice prajce. Malo ga poškropim vodom po glavi. Kapi klize iz njegovo sivkasto bijelo paperje. Umatam ga u stari ručnik i privijam uz sebe njegov grubi život. Ovo je za sad tiha ptica. Tea Tulić, Strvinari starog svijeta. Peti dio. Adaptacija i režija Hana Veček. Igrali su Amanda Prenkaj i Slavko Juraga. Tonmajstor Tomislav Šamec. Glazbena dramaturginja Adriana Kramarić. Urednica Nives Madunić-Barišić. Hrvatska radio televizija. Dramski program Hrvatskog radija 2024. godine.